Moje ime je Mario Jukić, ja sam osnivač i direktor tvrtke Iron Bull. Ovo je moj kolega Ante Medić. Ja sam tehnički direktor. Generalno, imamo startup koji se bavi razvojem pametnih daljinski upravljanih tenkova za gaming. Tenkovi su napravljeni po uzoru na stvarne tenkovi Drugog svjetskog rata u mjerilu 1:12. Te su namijenjeni za borbene arene. Zapravo naš krajnji proizvod je nekakva borbena arena i igraonica u kojoj bi ljudi došli, rentali tenkove, ta na velikoj mapi grada, tipa 250 kvadrata grada, borili se protiv drugih igrača. Maksimalno 16 tenkova, 8x8, dvije različite su prostavljene strane. Naš proizvod razvijamo već neko vrijeme, te nakon što smo pobjedili na Dio Knockoutu, posjetili smo CES gdje smo dobili fantastična iskustva i ponude za franšiziranje, što je naš krajnji poslovni model, te trenutno smo u procesu izrade prve igraonice u gradu Zagrebu. Da, sam tank se sastoji od jako puno individualno izraženih dijelova. Tankovi koji će ići za igraonicu će biti malo veći, malo robusniji, izraženi od metala. Dvije osobe upravljaju tankom, jedna osoba vozi, druga upravlja sa kupolom i mehanizmom za ispaljivanje projektila. Tank je također opremljen sa posebnim senzorima koji mu omogućuju da detektira pogodak, tako da možemo zapravo zabilježiti pogodak od neprijateljskog tanka. I cijela ideja je razvijati nekakav skill, tako da dvoje ljudi mogu efektivno upravljati s jednim tankom i boriti se protiv drugih.